Najpoznatija slavonska IT konferencija ponovno je u Osijeku okupila najveće stručnjake iz područja informacijskih tehnologija. Iz više manje neformalnog druženja IT entuzijasta, danas se desetak godina poslije, razvila velika konferencija na koju izlažu najugledniji stručnjaci. Predavanja koje naši sudionici na kojima sudjeluju su zapravo predavanja koja su iz prakse, znači gdje ljudi dijele stvarno svoje iskustva, a to ne mogu naći online, to ne mogu naći u nekim digitalnim formatima, nego ovakvom jednom opuštenom formatu gdje oni su međusobno svaki dan gdje međusobno komuniciraju i dijelamo reći ta neka svoja iskustva iz informatike. O čemu će više reći 60 predavača iz 12 zemalja, koliko ih je predviđeno izlagati tijekom konferencije, i to za sudionike svih dobnih uzrasta. Cool & Days je specifično po tome što ima i uz sve ove trekove ima Cool & Days Kids, što je jedna onako lijepa stvar gdje se djeca i tineđeri, djeca tineđerske dobi upoznaju sa malo robotikom, sa IT i tako. Jedna lijepa onako gesta prema zajednici. Predavanje ove godine prati oko 400 sudionika. Vidim da je koncept vrlo opušten, što mi se zaista jako sviđa, i ono što je vrlo značajno, organizirano je dosta radionica za djecu. Iako smatram da djeca u današnje vrijeme su nas, evo, koji nismo djeca, dobro onako preskočili i prešišali ovim inovacijama i informatizacijom. Treba istaknuti, jer to mislim da je važno reći, dakle da imamo ovdje, mislim, više od 2/3 sudionika konferencije koji dolaze izvan Republike Hrvatske, izvan Osijeka. To je ono što je važno, na taj način i promičemo naš grad Osijek, ali svi oni koji dođu zaista će moći mnogo toga zanimljivoga čuti, mnogo toga naučiti iz jedne zaista brzo rastuće industrije. U organizaciji trodnevnog programa sudjeluju među ostalim razne informatičke udruge, Osijek Software City i Sveučilište u Osijeku.